Na jednoj američkoj televiziji organizirano je javno prikupljanje sredstava za liječenje jednog čovjeka. Hitno je trebao $150,000 za operaciju. Gledatelji su se javljali, svaki je donirao 3, 4 ili više tisuća dolara. U jednom trenutku javio se jedan gledatelj i rekao da donira $2. Voditeljica se zahvalila i na ta $2, ali nije odoljela da ne upita: gospodine, zašto $2? A čovjek odgovori: ja sam ostao nedavno bez posla i u džepu imam samo $4. Moja vjera me uči da dam od sebe sve da pomognem bratu, susjedu, čovjeku. Ostavio sam $2 da nešto pojedem, a 2 ću donirati. Sutra je novi dan. Imam dosta iskustva, ali nisam uspio pronaći novi posao. Ali ne očajavam. Daće, dragi Bog. Svi u studiju su ostali zapanjeni dobrotom ovog čovjeka. Sljedeći gledatelj koji je nazvao rekao je: ja doniram $8,000 za liječenje, a 4,000 poklanjam čovjeku koji je donirao $2. Redali su se pozivi tako da je do kraja emisije skupljen cjelokupni iznos za liječenje i isto toliko za čovjeka koji je donirao $2. Dobio je u isto vrijeme na desetine ponuda za posao. Zašto? Jer dragi Bog, onoga čija milostinja krene iz srca, prije nego li je ruka udjeli, nikada ne ostavlja na cjedilu.